Evo ide, možemo početi. Dragi slušatelji, ja sve srdačno pozdravljam. Moje ime je Balint. I večeras ćemo imati jedan webinar koji inače svaki ponedjeljak u 20 sati održavamo na hrvatskom jeziku. Ovo je službeni webinar Skyway kompanije. Preko 250 ljudi održava webinare, seminare, u 230 zemalja i regiona širom svijeta. Danas u Skyway Capitalu mi nas ima sada oko 200.000. To su ljudi koji su investirali u Skyway, odnosno u holding, grupaciju u kojemu ću vam kasnije malo nešto više reći. I zašto smo svi tu, zašto smo investirali, zašto slušamo ove webinare, ove informacije. Nadam se da ćete dobiti odgovore na vaše pitanja u izlaganju koje će trajati neki 50-60 minuta. Naravno u chat lijevo uvijek možete upisati neka pitanja koja budete imali i poslije webinara, možemo se i čuti ili nazovite ljude koji su vas pozvali ovdje, tako da dobijete odgovore na sve informacije. Evo mogu se pohvaliti da smo danas otvorili Australiju, već sutra očekujemo tamo čovjek počinje graditi posao, tako da ćemo imati već ovaj tjedan najvjerojatnije investitore iz australije inače već nam se posao u ovih godinu dana proširio u dvadesetak zemalja i svakim danom se sve više i više ljudi oduševljava i dolazi nam u posao neki investiraju neki grade posao jer vi ovdje možete imati više vrsta prihoda tako da si svako može odabrati što želi. Prije nego što bi započeo ovu prezentaciju, reći ću nekoliko novih informacija. Gospodin Anatolij Junicki, koji je prvi čovjek ove kompanije, je rekao da su ažurirali čitavu seriju Juni bajkova koji će biti opravljeni sa prostorom za sjedenje, znači vidjet ćete one e, specijalna ona sjedala sa ugrađenim masažerom i sa najboljom i najnaprednijom tehnologijom masaže. Tako da, evo, to je isto jedna novost koja će biti ugrađena u juni bajkove. E, to su vozila koje se kreću na struni, na šinama, visini od 3,5 do 15 metara i uglavnom će se koristiti za gradski promet i za promet za, za prirodu za opuštanje ali i otići od kuće na posao jel? inače juni bajkovi su opremljeni sa vježbama sa kako da kažem moći ćete vježbati u njima 16 različitih vježbi i proizvoditi električnu energiju sa kojom se i pokreće Unibike. Naravno nećete vi, vi ćete samo sa jednim malim dijelom. Razni programeri i organizatori brojnih kriptovaluta i projekata na temelju blockchaina nude nam suradnju, no Skyway će pokrenuti isključivo svoj projekt Zbog vlastite sigurnosti imat će samo vlastitu kriptovalutu, vlastiti blockchain registar, vlastiti sustav plaćanja i vlastitu razmjenu. Sve se to već na veliko priprema i bit će predstavljeno krajem ove godine. Dakle, to je isto jedna interesantna stvar, jer u širom svijeta će ova vozila prometovati i da se pojednostavi plaćanje, digitalno plaćanje. Ako vi kupite kriptovalutu ne znam u Hrvatskoj ili Srbiji, putujete negdje u Rusiju ili Indiju ili Japan. Moći ćete znači platiti sa tom vašom kriptovalutom. Ista cijena će biti. Tako da nećete morati razmišljati o, o određenim valutama. U Minsku Trenutno radi 260 djelatnika, to su uglavnom visoko obrazovani ljudi, inženjeri projektanti, a do kraja 2017. gospodin Junicki je istakao da će biti više od 500-600 dizajnera, projektanata, inženjera. Zatim, demonstracija tehnologije u Ekotehnoparku za brojna i zaslanstva različitih razina ministarstva, čak i predsjednika država, Predstavnici raznih zemalja sa svih kontinenata gotovo svaki dan posjećuju Eko park. Više od sto izaslanstva je posjetilo Ekotehno park od 11 mjeseca kada je pokrenuta prva trasa Unie bajka. I to je dalo poticaj raznim delegacijama da prenesu informacije u svoje zemlje i opet su najavili ponovni dolazak. I nakon drugog, trećeg dolaska vidite i sami, evo već 18. ciljani projekat je e, potpisan. E, važno je istaknuti da Skyway neće sagoriti ni jednu litru fosilnih goriva, neće proizvoditi ni jedan kilovat električne energije generirane tijekom izgaranja ugljikovodika. Dakle, e, potpuno iz obnovljivih izvora e, samoodrživ sistem i tako da je Skyway sustav u potpunosti autonoman, a čak višak električne energije koji će se proizvoditi iz obnovljivih izvora preko Skyway infrastrukture dostavljat će se okolnim potrošačima, a i za proizvodnju humusa gdje to bude bilo potrebno. Sjećate se dionice Las Vegas Los Angeles, to će biti jedno od najvećih dionica, najveći projekt, tako da to će isto biti veoma interesantno. Evo, nešto informacija, još ćemo reći dalje. Rekli smo gospodine Eduardović Junicki, ruski znanstvenih vlasnih više od 140 patenata, 18 monografija i 200 znanstvenih radova. Inače, on je diplomirani inženjer prometa i prijevoza i projektant je visokogradnja. On je već prije 39 godina radio projekte, pripremao, razmišljao kako da riješi problem gužve u gradovima, kako da riješi sigurnost, avioni svakodnevno padaju, ljudi umiru na prometnicama, čak i željeznički promet nije toliko siguran, zračni, vodeni, dakle sve, i on je već tada prije 39 godina razmišljao da se riješi da se da ima jedan promet gdje će ljudi se voziti potpuno sigurno, brzo, e, udobno i e, da ne moraju razmišljati o strahovima e, prometovanja, o gužvama i ostalim stvarima što što ka, znate ono kad ljudi, joj, ne volim putovati, gužve su uh, strašno, ne može se čovjek oprati na putu i take stvari. Dakle, Skyway rješava sve to u jednom. Uh, ono što je nekada bilo budućnost, danas je to sadašnjost i danas uh, već u parku <clears throat> u gradu Marina Gorka, 50 km od Minska, su sagrađeni e, o, o, ovi e, projekti, tako da tamo se već može to sve isprobati. I naravno znate da ćemo 1.7., to je jako blizu sada već, na, za mjesec dana, nekolicina nas biti tamo, a oko 5000 ljudi se očekuje. Zašto je Skyway potreban državama i zemljama? E, zato što je u pola jeftinije izgraditi takvu vrstu prometa u odnosu na klasičnu željeznicu, klasičnu brzu modernu željeznicu. Za održavanje je isto tako u pola cijene dovoljno i brzi je povrat uloženog. Evo sad imamo najnoviji ciljani projekt u jednom gradu u Turskoj, 5,3 km gradske e, trase će biti izgrađeno. U roku tri godine treba biti predano na korištenje. E, dionica će biti 3 dolara, znači nekih dvadesetak kuna, a godišnji e, neto, godišnja neto dobit se predviđa oko 3 milijuna dolara. Čitava trasa će koštati 10 milijuna i oni predviđaju u najlošijim uvjetima za 10 za pardon da 5 godina da se vrati znači uloženo. Ali ako dobro računate za 3-4 godine će moći vratiti uloženo. To je jedan od velikih razloga zašto investitori investiraju u to. Naravno od svih tih projekata mi kao dioničari, vlasnici dionica Skyvea Skyway, Skyway Holdinga dobivat ćemo dividendu, jel? Jednoga dana, a taj jedan dan već može biti 2018, a 2019 svakako će biti nešto i ozbiljnija dividenda, zavisi tko će koliko dionica imati. Ako dalje idemo, 4 do 5 puta je brži nego klasična željeznica. Trenutno će se testirati do brzine, odnosno voziti do 500 km, a čim to zakoni budu dozvolili, čak i do 800 km na sat. Potpuno neovisano vremenu, kiša, snijeg, sunce, ekstremni uvjeti, vremena, vjetar do 200 km na sat podnosi. Oni su projektirali da može izdrzati jedan tsunami. Nama je to jako teško sada povjerovati, ali Konstrukcija ide 9 metara u dubinu, lagana je konstrukcija, znači val kad dođe, trebao bi znači i to izdržati. Za planine, uvale, kanjone, rijeka, znači svugdje može se izgraditi. rekli smo da se pokreće obnovljivim izvorima, potpuno ekološki tih 60-65 decibela. Siguran prijevoz zato što nema mimoilaženja i na istoj trasi jedno vozilo ide u jednom smjeru a na drugoj trasi ide u drugome pravcu zahtjeva veoma malo prostora ne oduzima poljoprivredne površine vi na urbanoj trasi u gradu možete izgraditi jer ne, nema, ne treba prostora za ne znam, neki viadukt ili, ili neki tunel, znači to nema u skyway -u. Potpuno je siguran za ljude, životinje, prirodu. Znači u gradu 3,5 do 15 metara visine, van grada od 10 do 35 metara. Znači tamo gdje ptice e, e, obitavaju, i love kukce. To je najčešće 5 do 10 metara visine. Tamo će se graditi na većoj visini i gdje ima vrlo malo ptica, a naravno ove životinje koje su na tlu, njih neće moći pogaziti ovaj vlak jer nema mogućnosti da se popne ni jedna životinja. Transnet je potpuno nova industrija budućeg kopnenog prijevoza, ja bih rekao već sadašnje, jer za tri mjeseca počinju radovi u nekim dijelovima Indije i uskoro ćemo moći znači, vidjeti. Postoje nekoliko izvedenica. Imamo gradski prijevoz. U gradskom prijevozu možemo na dvije kategorije podijeliti, Unibike i Unibus. Što se tiče unibike već sam spomenuo na početku, to je vozilo koje se pokreće potpuno znači, električnom energijom. Jedna, dvije ili tri osobe, zavisi koja je izvedenica. Ima preko desetak izvedenica, ali ove od dvije osobe će se najčešće koristiti. Pogodan je za prijevoz osoba koje žele recimo vježbati, žele se masirati, žele razgledati okolinu, znači kao jedno taksi vozila, do 150 km na sat, normalna putna brzina će biti 120 km na sat. Unibus zamjenjuje mnoga vozila u gradu, kao što su taksi, kombi vozila, tramvaji, gradski autobusi, metroji, šinobusi, gradski vlakovi, znači trolejbusi, sve to zamjenjuje. Nama će biti predstavljeno u vožnji u Ekotehnoparku 1.7. Biće predstavljeno sa 7, sa 14 i još nekoliko nisu nam za sada otkrili za koliko mjesta. Ali do 168 osoba se može napraviti spojiti. Inače, Ovi, ova vozila mogu se voziti pod kutom do 45 stupnjeva. Znači, stvarno nevjerojatno. Znači, za neke gradove koji imaju skijaška centra poput Zagreba, znači na sljeme Ili ovaj grad u Turskoj isto će tako spajati skijaški centar sa gradom. Znači, idealno pa evo treba spomenuti tamo budućem gradonačelniku zagreba, ne znam, Beograda i ostalih gradova da bi bilo dobro razmotriti i ovu ponudu. Teretni program ili UniCar za prijevoz sitnog materijala, specijalnih tereta 16 izvedenica. Brzina je tu isto povećana do 150 km na sat. Uspon može savladati do 60 stupnjeva. Dakle, gotovo visoke planine, brda, isto mogu znači, se prevoziti razne sirovine, ruda, ne znam, nekakav, nekakav teret. Razdaljina neograničena, do 10.000 km, znači ako želite iz Barcelone do Tokija nešto prevest, stavite i siguran prijevoz znači ide. Inače, sav ovaj prijevoz je autonoman, Biće postavljeno postavljena kontrolna soba kao kontrolni jedan toranj gdje će se moći evidentirati znači svako vozilo u svakom trenutku ne znam u slučaju eventualno nekog kvara što ne bi trebalo biti zato se sve to sada testira eliminiraju se greške znači možete pratiti vozila kako se kreću, jer ni Unibus, ni Unibike neće imati znači, ekstra vozača, tako i ovaj za teret. Za velike brzine, Unispeed, prva trasa i prve primjerke će moći vidjeti krajem sljedeće godine u Ekotehno parku, 40 km trasa se već sada gradi, sa jednom velikom krivinom i da se testira kako može to vozilo voziti 500 km na sat u krivini, to je inače bio najveći izazov stručnjaka i projektanata. Znači, 500 km na sat, 500 osoba, isto tako razdaljena, neograničena, već se planiraju trase koje će povezati sve glavne gradove u Europi, dalje do Azije. Tako da e, udobno i sigurno će se moći svako e, voziti. Inače, cijena prijevoza e, je stvarno simbolična i e, bit će puno jeftinija nego e, ne znam, sada neki zračni prijevoz. Znači, karta neće koštati e, ne znam, 1000 dolara, nego 200-300 dolara moćete od Berlina otići do Vladivostoka. <gles> izvedenica kotača za juni možete vidjeti. Ja sam ta vozila i kotače vidio uživo u Berlinu na sajmu. Znači, specijalni kotač koji ujedno je elektromotor, troši vrlo malo energije, izuzetno tih, tako reći ga ne čujete. <gles> Sa strane ima specijalan još jedan kotač koji drži uh, uspravno da može savladavati krivine, znači da tračnica ne iskoči, da kotač ne iskoči sa tračnica. Tračnice, odnosno šine, imaju čeličnu glavu, tijelo šine koje je ispunjeno betonskom gumiranom masom i nalazi se ovdje još čelične sajle koje održavaju elastičnu čvrstoću i trebalo bi funkcionirati između 50 i 100 godina. Evo, neki neće sigurno doživjeti, funkcionalnost, ali ovi mladi koji se sada rode, još će se dugo, dugo godina voziti na tove. Ja mislim da je nestalo tona, jer niko ništa ne piše, pa napišite neko, neko slovo ili brojku da vidim da li ste tu i da li me uopće čujete. A ipak ima. Onda dobro. Evo dakle izvedenice su takve da na donjem dijelu visećem mogu funkcionirati i e, unibike, unibusevi, unitrak, znači svi mogu na istoj traci, a gore, to će biti jedna od opcija, mogu funkcionirati, znači unispeed, najbrža e, vozila. E, hvala lijepo na feedbacku ovako će izgledati jedan manji Unispeed, tako da možda od 50 ili od 75 mjesta, dakle rekli smo jedno vozilo do 500 mjesta može. Ovaj Unibike je u originalnoj izvedbi, to je snimljeno znači, u originalu u Ecotechno parku. Neki dan su testirali brzine preko 100 km na sat, naravno sa uspjehom jer ipak ovaj projekat se već 16 godina testira i usavršava, a rekli smo prije 39 godina je osmišljeno. Jedna od praktičnih izvedbi su track specijalna vozila za prijevoz tereta. Ova je baš napravljen za europalete i na taj način se jako brzo mogu recimo iz ovog skladišta utovariti u brod ili iz Turske odvesti roba do Njemačke, na primjer, jel? Znači, sve se može, samo treba reći želju i cijena, i sve će biti puno jeftinije nego bilo koja druga vrsta prijevoza. Ovo je jedan lijep okoliš, danas je bilo jako lijepo, toplo, sunčeno, pa smo većina nas zaželjeli biti na tako jednom okolišu, možda se čak i okupati, <clears throat> recimo Abu Dhabi ili Dubai. Filipini, Indonezija, Vjetnam i tako dalje, zemlje koje imaju dosta otoka koji žele sagraditi. Mi imamo rješenje za specijalne gradove, odnosno zgrade, koje će biti povezane sa unibusevima, unibajkovima, isto tako po želji. I znači jedan otok povezati, i u svakom trenutku, to je vam je kao lift, stisnete gumbi, odete na drugu zgradu, tamo ste preko za jednu minutu. I naravno, ne zagađuje ništa, znači zero commission, ne zagađuje okolinu i ne čuje se ništa i odlično se uklapa u okoliš. Jedno od najvećih projekata su svakako ti pametni gradovi. Evo ovaj zadnji E, sajam što je bio sada u Indiji, je bio u stvari sajam za pametne gradove. Naravno da Skyway je bio tamo prisutan, predstavio je, gospodin Junicki dobi čak i jednu diplomu za predavanja, jer ono što e, se sada e, u svijetu, e, što je veliki trend, vidite tu u produžetku oni su svi povezani sa juni znači praktički na pustinji se mogu izgraditi gradovi gdje će ljudi živjeti uzgajaće razno voće povrće onda će biti ovi mali minijaturni gradovi minijaturne zgrade isto tako zeleno sve tako da sve više i više ljudi želi izaći iz zagađenih gradova ja sam vidio pluća koja su, kad sam bio na jednom seminaru, predstavili su i svi su rekli, e to je, to su pluća od čovjeka koji puši 20 godina. I e, gospođa koja je držala to predanje ne rekla je, to su pluća od čovjeka koji živi u gradu. Znači potpuno crna kao da ste pušili 20 godina. E upravo to žele ljudi sve više znači, zdravo se hraniti, izaći van iz zagađenja i živjeti tako u zdravoj sredini. Evo, Indija želi nekoliko stotina takih gradova sagraditi. Seul, Južna Koreja je već izgradila jednu takvu zgradu, želi ih još više, a potrebe u svijetu su ogromne. Tako da će to biti jedan od, pa možda čak i veći projekat nego sam, sam, prijevoz. Znači, i na taj način Skyway postaje za deseta godina najveća građevinska kompanija u svijetu, a vi ste vlasnici njihovih dionica. Dakle, niste vlasnici jedne aplikacije, koja je danas hit, sutra ko zna što će biti, nego od jedne e, ozmine kompanije, velike kompanije, e, koja gradi u čitom svijetu, znači, takve linearne gradove i, i promet, što je danas, naravno, izuzetno važno. Jedna slika kako e, se povezuje međugradski i gradski promet dakle juni busevi dolaze iz grada a ovaj malo duži vozi 500 na sat i preveze vas ne znam iz Minhena u barcelonu i tamo ste za sat i pol vremena razne ideje se mogu napraviti jel znači uz u, pored rijeke E, isto tako razni nacionalni parkovi, e, razni parkovi prirode, jer zašto se tamo ne gradi nešto pa da se ne ugrožava znači, to prirodno stanište. E, upravo zato jedan stup kao jedan električni stup svakako može znači, proći bez ikakvih problema. U ovom dijelu gore lijevo možete vidjeti kako dolje se stvara gužva čep e, ako se dogodi jedan sudar onda je to još pola sata plus ako policija i hitna pomoć brzo naprave posao jel? ako ne onda se oduži sat vremena a naša vozila prometuju bez ikakvih poteškoća e, čak u mnogim vozilima za minutu, dvije, ljudi neće ni htjeti sjesti, tako da će biti izvedenice samo za stajaća mjesta i dva sjedeća, recimo. I ovo je jedan veliki projekat da Skyway izgradi luku na potpuno nedostupnim mjestima za utovar, istovar transportnih brodova. Postoje otoci gdje je, ne znam, eksploatacija neke rude, neke sirovine, nemoguća jer ne možete prići i odvesti tu rudu. Evo upravo Skyway nudi rješenje za to. 16 izvedenica, rekli smo, transportnih, znači tekuće, kruto, bila kako, ovaj, kakav teret se može. Vi u jednom Londonu, Parizu, Beću, gdje je infrastruktura gotova, završena, gdje bi rekli ne možete jednu lopatu, ašov, zabiti, praktički možete, znači, izgraditi na nogostupu ili evo, u parku e, i povezati, znači dati turistima, dati lokalnim ljudima da se provezu. Pro, evo, samo u Osijeku ako bi se išlo, ne znam, projekat tamo od Retfale ili Višnjevca povezati skroz, do ja sad tu iz Osijeka sam, pa to stalno spominjem, e, možemo povezati gore i od rijeke do Dubrovnika, isto tako ljudi će se htjeti voziti, jel? Ili bilo u kojem dijelu. E, inače, Skyway je odlučio u svojih 15 faza po planu e, predstaviti se, napraviti e, ekotehnopark, izaći van na burzu. Dakle, sve su to isplanirali 2014. godine. Izdali su 60 milijardi, 160 milijona dionica. I e, u osmoj fazi su oni izašli prvi puta na svjetsku javnost. U Berlinu se svake dvije godine održava inotrans svjetski sajam svih vrsta željeznica tramvaja. I evo, igrom prilike, ja sam dobio poziv od mojih prijatelja iz Mađarske da budem sudionik tog sajma. I to je bilo od 20. do 23.9. prošle godine. Tada sam. Odlučio da ne budem samo običan mali investitor u Skyway-u nego da kažem za ovu mogućnost i svojim prijateljima, poznanicima, rodbini, ljudima dobre volje. I vi danas isto tako slušate znači ovu informaciju. Tamo smo vidjeli, znači uživo, ne moram reći da je Skyway bio glavna atrakcija na Sajmu jer su jedini ponudili konkretne nova novu tehnologiju, nove proizvode, nove mogućnosti, tako da iako su škrtarili sa malo stvari, nisu htjeli odmah sve, ali evo Berlin je bio prekretnica. Mi smo sada u devetoj fazi koja će trajati još nekih mjeseci i pol dana, onda ulazimo u desetu fazu i kad budemo u petnaestoj fazi onda se završava znači, prodaja osnivačkih dionica kojih je ostalo danas negdje oko 14 milijardi od 60 koliko su izdali imao sam prilike upoznati mnoge važne ljude. Jedan od tih je gospodin Robert Hook, on je odgovoran bio za odjel za planiranje prometa i infrastrukture Južne Australije. Tada je upravljao sa 3500 osoblja, sada je u mirovini, ali aktivno radi i glavni je pregovarač između Skywaya i Australije, dakle, to je bilo tada u Berlinu. Samo Australija je pokazala vrlo velik interes iz razloga što zadnjih 100 godina nije ozbiljnije investirala u željeznički promet, tako da imamo nekoliko ugovora, predugovora od više milijardi australijskih dolara, a jedan od projekata je već spreman za izgradnju, samo da se riješi papirologija, grad Adelaide, znači povezat će centar grada sa Flinders poznati univerzitet, tako da će tu biti jedna od prvih građe, građevinskih zona. Tako Australija želi izgraditi minimum 40.000 km brze pruge. Nakon Berlina su se predstavili kod kuće u Minsku, tako da je dva tjedna nakon toga održan jedan sajam i isto je bilo puno posjetitelja. Jedan od značajnih ljudi je bio ambasador Japana sa kojima je gospodin Juniski i njegovom pratnjom i održao prezentaciju na listu mjesta. Nakon nekoliko dana već delegacija iz Japana bila u Minsku u posjetu ekotehnoparka. Skyway je bio i u Džakarti u Indoneziji 33. Mislim da je tri dana trajao i taj sajam, tako da su se i tamo predstavili. I imali smo čast da gospodin Dalai Lama, svjetski poznata osoba, jedna od najpoznatijih osoba u svijetu, pozove gospodina Junickog u svoj dom jer je načuo da neko gradi ekološka prijevozna sredstva, a znamo da se gospodin Dalai Lama nalazi u Visokom Tibetu, to je na sjeveru Indije, a tamo je vrlo nepristupačno područje, grad je udalje nekih 15 km, do grada se može doći i avionima, a do tamo je jako nezgodno. Upravo zato ovo će biti projekt koji će već za tri godine krenuti u izgradnju, potpisan je ugovor, vrijedan nekoliko desetina milijuna dolara i to će nama biti jedna odlična reklama. 13. travnja u Minsku su predstavnici vlasti za grad Mogilev, inače treći po veličini u Bjelorusiji, oni su naručili izradu projektne dokumentacije i nadzor za izgradnju urbane trase i naravno uplatili potreban iznos za financiranje. Tako da je to isto bio jedan domaći ciljani projekt koji je potpisan. E, rekli smo da je Skyway ima planove, jedan od planova je bio da se realizira jedan park, to su počeli rad pred godine, dobili su od vlade Bjelorusije 35 hektara zemljišta gdje mogu izgraditi jedan poligon za prezentaciju i za primanje delegacije iz čitog svijeta, gdje na licu mjesta u pravoj izvornoj veličini, znači prava vožnja, prava vozila, sve mogu pokazati. Evo upravo mi ćemo ići tamo, pruga sedlog, gdje će se predstaviti pet vrsta transportnih jedinica u realnoj vožnji. Očekuje se najnoviji podatak preko 5000 posjetitelja. Sad zamislite ako 5000 ljudi, uglavnom malih investitora, bude bilo tamo, pa ja mislim da će oni već sutradan ili otamo će neki zvati svoje prijatelje koliko je važan ovaj projekat i onih malih 14 milijardi dionica koliko je preostalo, očekuje se da će se to brzo istopiti. Inače, u slučaju da se do kraja godine ne rasprodaju, te dionice Skyway neće dalje prodavati, znači na godinu osnivačkih dionica neće biti, nego će zatvoriti, ostavit će sebi, jer sada su već dobili preko milijardu dolara od ciljanih projekata, i polako Skyway počinje biti financijski neovisan, a nakon toga će se otvoriti jedna unutarnja mjenjačnica, gdje ćemo mi moći prodati, kupiti, dionice po cijeni koja bude bila. Sada su to centi, a kada se bude unutarnji, ta unutarnja razmjena zatvorila, onda će kompanija izaći van na svjetsku burzu sa cijenom od jednog dolara. Ja sam danas dobio svoj certifikat koji sam naručio prije mjesec dana. Dakle, došao je u originalnom obliku. Kada se budemo vidjeli, ja ću vam pokazati a svako si može naručiti certifikat sa dionicama, 10 dolara se uplati tamo na Skyway račun i oni će vam izraditi i poslati na kućnu adresu. Evo još nekoliko sličica, dakle pravi Unibike u realnoj vožnji u 11. mjesecu kad su otvorili tu prvu dionicu, bilo je minus 15, minus 20, radnici kompanije su neumorno radili, da bi mogli završiti i evo sada već u četvrtom mjesecu ovo je prva slika koja povijesna slika koja je uslikana tamo u Ekotehnoparku ovo je Unibus prva vožnja Indici su tako reći među prvima naručili ciljane projekte ovo desno gore je članak iz indijskih novina ima tu više ali nestane na ovu prezentaciju oni su se pohvalili da su potpisali tri ciljena projekta, uplatili su iznos za financiranje, projektiranje, nadzor i za geodecke radove, negdje oko 15%. I ta tri ciljena projekta vrijede nešto više od 900 milijuna dolara, dakle gotovo jednu milijardu. Zaposlit će oko tisuću ljudi koji će raditi u izgradnji ovih projekata. Tako da Skyway ima vrlo interesantne stvari koje rješava. Recimo hrana, danas ljudi sve više ide na to da kupuje zdravu hranu, biohranu koja je, nažalost još uvijek 3, 4 puta skuplja nego ona jeftinija. Skyway rješava ovaj problem u razvijanju jedinstvene proizvodnje plodne zemlje kao što je humus i visoko hranjivu vrijednost povrća i voća te bobičastog voća. Znači uzgoj u svakom volumenu za domaće tržište i čak, čak i za izvoz. E, smještaj. Skyway ima svoje građevinske resurse i vlastitu tehnološku osnovicu. E, može graditi energetski učinkoviti e, takozvani low cost, znači e, jeftine, samostalne privatne kuće ili, naravno, već nama poznate unitski linearne gradove. Skyway će se natjecati za sigurnost i učinkovitost, kao i sve ostale parametre. Dakle, bit će među vodećim kompanijama koje jako teško postići tu razinu sigurnosti i vožnje. Ekologija je isto važna. Svi smjerovi SkyV-a su ekoprijateljski, i orijentirani na prirodne resurse. Komunikacijska oprema isto tako. Skyway infrastruktura može nositi sve vrste električnih kabela, optičke kabele ili bilo koje drugo sredstvo komunikacije. Zatim električna energija. Skyway sustav je u stanju proizvesti električnu energiju iz obnovljivih izvora ne samo za svoje potrebe, nego i za opskrbu trećih strana korisnika. Dakle može davati lokalnom stanovništu ili može koristiti u humus. <kuh> Za proizvodnju humusa. Jel? E, Skyway stvara puno radnih mjesta u različitim sektorima i regijama i oni koji su uložili u sadašnjim fazama, imat će posljedice ozbiljne financijske dobiti i mnogi će biti u stanju stvoriti ne samo udoban stil života za sebe i svoje obitelji i prijatelje, nego i za pokretanje svojih novih poslovanja i daljnjih ulaganja. Dakle, prodate dionice i možete se investirati u neke, neke druge. Skype je daje priliku primati neograničene dobiti za generacije unaprijed i to sada, na osnovu preporuke, dakle ako nekom preporučite, dobijate bonus, dodatno uz prodaju dionica, vrijednost dionica će narasti, dividende koje ćete imati godinama, čak i generacije unaprijed, kriptovalute isto će se moći i na tome zaraditi i imat ćete dobiti sa svih kontinenta i na svim drugim ciljanim projektima koji će inače biti. <tak> Tako da možemo o tome jako mnogo pričati, razgovarati. Da se vratimo na Indiju, evo, ministar prometa i autocesta Indije, evo na jednom doručku u Minsku, onda gospodin Sibirjakov, Anatolij Junicki i ovaj momak koji je investirao prije 16 godina milijuni pol dolara u Skyway, i u prvi ekotehnopark u, u, u Moskvi, da bi sada bio pozvan da vidi kako je sve napredovalo, nije mogao vjerovati svojim očima da je Skyway toliko napredovao, tako da će on biti isto sada tu aktivan što se toga tiče. Inače, samo da kažem još jednu važnu informaciju, da bi Skyway sačuvao svoju jedinstvenost i da bi sačuvao svoj integritet, on mora biti na svim kontinentima. Tako da su u upravi odlučili izgraditi još nekoliko ekoteknoparkova, i to jedan u Kanadi, jedan u Slovačkoj, jedan u Izraelu, već je osigurano zemljište, jedan u Indiji, već se radi projektiranje, i jedan u Vijetnamu. Dakle, bit će ukupno za sada šest ekoteknoparkova, koje će u roku dvije, tri, četiri godine biti izgrađeni i naravno to će biti reklama jer oni iz Vijetnama, Filipina će ići u Vijetnam gledati a kanadžani amerikanci će otići u Kanadu i vidjeti tamo kako to sve funkcionira dakle ovo su snimke iz Parka, znači gdje su stvarna vozila i koji se kreću evo samo Indija ima 4,5 milijuna kilometara dionica koje mogu izgraditi sa Skywayom. Dodajte tu da tu živi preko milijarda ljudi i dodajte da žele izgraditi nekoliko stotine pametnih gradova i sa čistom okolinom. Dakle, indijci su stvarno spremni. Oni su rekli, ako treba, mi ćemo zakon promijeniti da Skyway može ući i to i naprave, tako da kod njih neće biti problem papirologije. Evo vidjeli ste, već za tri mjeseca kreće, znači ona izgradnja dionice u, do, za dom Dalaj-Lame. Evo, Rusija, brza pruga, 4 milijarde 400 milijuna dolara, to su predbilježbe, jel', Europska unija 66 milijardi, London, Berlin, Moskva, dalje do Tokija, Australija, evo ovo je neki drugi projekat, poveća na 88 milijardi, Emirati 5,5 milijardi, oni su već bili, potpisali su ugovor da će investirati toliko u narednih šest godina, tako da to čak možemo reći skoro da je i već potpisan ciljani projekat, a inače Emirati su za milijardu i pol dolara već sebi rezervirali i uplatili preko 500 milijuna dolara na račun Skyway-a, račun holdinga, e, tako da i oni isto budu među prvima. Vijetnam, Bolivija i tako dalje, znači tu možemo puno, puno toga nabrajati. E, kako to sve ide i kako funkcionira, pa evo, ja ću vam pokazati pakete dionica koje svako danas može uzeti. Evo čisto ovako za razmišljanje da smo 2010. kupili bitcoine za 10.000 dolara, danas bi imali preko 200 milijuna. Evo vidimo da bitcoin danas je narastao, a tada 2010. nismo vjerovali jer ja sam dobio tri put ponudu i tri put sam odbio, nisam vjerovao. Evo? Apple je prije 27 godina e, samo jedan dolar koji je investirao danas bi imao 4600 dolara, a neki ozbiljniji investitor sa 10.000 dolara danas bi imao 46 milijuna. Ja sam radio jedan konzervativan primjer u roku od 3 godine, kada će već biti e, e, Skyway dobro na burzi i kada će već imati ako računamo ove godine, neka bude samo po riječima Junickog, je uvijek konzervativan, između 30 i 40 ciljanih projekata, a odmah je rekao u 2018. računa oko 100 ciljanih projekata. Jer sada se već pregovara sa preko 200 i nešto ciljanih projekata. Samo indijci su rekli da žele na godinu najmanje 100 ciljanih projekata u vrijednosti minimum 10 miliona dolara ili više. Imate i to u nekom YouTube-u, sam čuo, odnosno poslušao, ali ima i napisano. E, dakle, sa nekih 200-250 ciljanih projekata, da će Skyway dionica vrijediti samo 15 dolara, vjerojatno bi me mnogi ekonomski stručnjaci ispravili, rekli su, to je nemoguće, mora biti više od toga. Neka ostane tako. Danas uzmete jedan paket 100 dolara mjesečno, plaćate ga 10 mjeseci, dobit ćete 135 tisuća dionica. Puta 15 dolara, lako je izračunati, preko 2 milijuna dolara vrijednosti ćete imati za 3 godine. Napominjem, to nije sigurno, znači može varirati od toga, to je samo čisto jedan primjer za razmišljanje i gledanje. O dividendi se govori da bi moglo biti realno između 2, 3 pa čak i 4% godišnje na vrijednost dionica. Neka bude 1%, to je 20.000 dolara ili evo za vas koji ste iz Hrvatske, 140.000 kuna ili 12.000 kuna mjesečno. Ne znam ljude koji imaju takvu mirovinu da bi tu mirovinu osigurali evo, 6 mjeseci trebalo štedjeti 100 dolara koje odemo u jedan supermarket i potrošimo onako jednom ili dva put i bez problema. Pojedemo i riješeno i zaboravimo da smo ih kupili. Evo, e, nemamo bitcoine, nemamo alibabine dionice, nemamo facebook dionice, nemamo apple dionice, zašto? Pa zato što je izašao neki Facebook, pa neki studenti su tamo to napravili za potrebe svojih prijatelja, da se povežu, da se razmijenjuju slike, da se mogu slati, napravili jednu običnu aplikaciju. Ali danas Facebook dionice vrijede nekoliko stotina dolara, koriste ih više milijardi ljudi. Pa sad razmislimo koliko milijardi ljudi će koristiti Skyway. Pitanje je samo jedno. Da li vjerujem u to ili ne vjerujem. Da li ću investirati 100 dolara. Mi možemo investirati 15 dolara jednokratno, možemo i 25 dolara mjesečno. Znači, praktički u Skyway se može ući sa minimalnim minimalnim kapitalom. Jer ovo je tako osmišljeno da ulaze mali investitori. Znači, crowdfunding, znači investicija sa malim dioničarima Naravno, mi koji pomažemo Skyway, osim što će mnogi imati zasađeno drvo u parku. svi koji su do 16.4. investirali, dobit će jednu plaketu u muzeju, jer su pomogli tome i to će generacije i generacije moći vidjeti. Još imamo, evo, dva dana vrijede ova dva paketa. Uh, vrijednosti 1000 dolara, evo ćemo ovdje lakše, vrijednosti 1000 dolara 2 puta po 500, dobijete diskont 125, što znači diskont? Znači za 1 dolar dobijete 125 dionica. Uh, kad dobijete certifikat, kad otplatite taj paket, vi ćete dobiti 125 tisuća dionica na certifikatu će pisati da je nominalna vrijednost 1 dolar, znači startna cijena na burzi. Koji mjesec će to biti u 2018. da li prvi ili deseti, to ne možemo znati, ali kad izađe van nećemo se žaliti da je ne znam 2 ili 6 mjeseci kasnije izašlo nego što smo mi to planirali. <gled> I dobit ćete jednu vočku koja će biti zasađena u vaše ime sa vašim imenom nadpisom. borovnice dobijate za dva puta po 300 dolara, diskon 110 ili 87.000 tisuća dionica Zašto piše bazna 66 tisuća? Ako platite u dvije rate imat ćete 66 tisuća, ako platite odjednom oba dvije rate dobit ćete još dodatnih 21 bonusa. 87.000 dionica. Isto vrijedi i za ovaj drugi akcijski paket. Evo, ovako izgleda jedno drvo jabuke, dunje, trešnje, višnje sa vašim natpisom. Inače, ovaj plaket dobiju oni koji investiraju od 5.000 dolara pa na više jednokratno. Četiri najpopularnija paketa jesu Start paket vrijednosti 250 dolara, plaća se 9 mjeseci, znači prvi mjesec se plaća dvostruki iznos 50 dolara, a ostale mjesece plaćate po 25 dolara. Zahvaljujući tome, dobijate 25.000 dionica. Znači, cirka nekih 190 kuna mjesečno, dobijete 25.000 dionica. Nek tu bude 1 dolar, 5 dolara, 10 dolara možete računati, maštati, kako god želite. Senior paket, 42.000 dionica, svega 150 dolara više od starta, znači samo 400 dolara, na 7 rata podijeljeno, prvi mjesec 100 i još 6 mjeseci po 50 dolara. Steady, tu sam radio primjer, 135.000 dionica, znači diskont je ovdje 135, odličan diskont, taj diskont će vrijediti još mjeseci i pol dana i onda 25-30% opet se mijenjaju paketi. Skroz dok se ne izjednači jedan naprema jedan. Znači 9 mjeseci, prvi mjesec 200, ostale mjesece po 100 dolara. Popularni biznis plus osječki paket, volim ga tako nazvat, osjećani su svi zapeli za njega pa ih kupuju 1, dva, neko i više. 200 dolara mjesečno, 8 mjeseci, 270 tisuća dionica. Iste te pakete imate i e, tako da ne morate prvi mjesec duplo, znači 25 dolara mjesečno. Ako želite ovaj dodatni bonus od 3750 750, učlanite dvije osobe, neka i oni kupe neki paket, svejedno koji. Uplate prvu ratu, ako je se to dogodilo u prvi 30 dana, nakon vaše uplate, dobit ćete na kraju još 3,750. Isto vrijedi i za ovo, 50 dolara mjesečno 8 mjeseci, 100 dolara mjesečno 10 mjeseci i 200 dolara mjesečno 9 mjeseci, imate 270 tisuća dionica. Pardon, 216 plus bonus ako upišete dvije osobe sa jednim od ove četiri paketa. 9 je sati, ali još imamo samo nekoliko minuta. Inotrans paket, za 1000 dolara jednokratno imate 115.000 dionica. Ako taj paket kupite u ovom razdoblju, u devetoj fazi, dobit ćete u sljedećem paketu 150.000. Ako ga treći put kupite, dobijate 200.000 dionica. I jubilarni zlatni novčić sa prvim kilometrom Skyway-a, to ćete dobiti kao poklon od firme. Ako netko želi osigurati budućnost svoje djece, a maloljetni su, jer naravno tek sa 18 godina možemo nekoga opisati, vi maloljetnu djecu, da li svoje dijete, tuđe djete, susjedovo, bilo koga, možete registrirati i uzeti paket od 65 dolara mjesečno 9 mjeseci, možete imati do 87.750 dionica. Vi ste vlasnik dok god djete ne postane 18 godina. Znači ako baš je sila, možete i prodati dionice, ali čim napuni 18 godina, onda prelazi u njegovu vlasništu. Studentski paket koji može do, da kupiti i na malu bebu i na studenta, znači do 18 godina, 216.000 dionica, 150 dolara mjesečno, 9 mjeseci. Zatim imamo tu jedan paket 2 puta 300 dolara, 87.000 dionica, Mjesečno 500 dolara, 675 675.000 dionica, mjesečno 1000 dolara, 1700.000 dionica, mjesečno 2500 dolara, 45 milijuna dionica. Zatim mjesečno 5000 dolara, 95 milijuna dionica, i jednokratno 10.000 dionica, vidite drvo, dobijete 1800.000 dionica i drvo zasađeno u vašu čast. Ako imate 25.000 dolara, dobit ćete 4.750.000 dionica i za 50.000 dolara danas daju još uvijek 10 milijuna dionica. Ako netko želi kupiti na manje pakete, Ovdje su iznosi 15 dolara, 30, 60, 130 tako dalje do 150 tisuća. Vrijednost koja će biti na burzi 375 dolara za 15 dolara i 375 dionica. Dakle, to je najminimalnije što se može kupiti za nekih stotinjak, ne puni 100 kuna. Stisnete plus i kupite si dionicu. Evo ovako izgleda jedan, evo baš taj certifikat mi je stigao, tako da imam ga u originalu. Pa evo, ja bi ovom evo, prilikom, odnosno i polako završio, evo samo malo da vam pokažem još, samo kratko, ako nekome preporučite, prva linija u startu imate 15%. Dakle, ako učlanite svog brata i on investira 100 dolara, vi ćete dobiti 15 dolara. Na vašem bonus računu će biti u roku od 5 minuta. Sa tim novcem možete kupiti dionicu, možete poslati nekom drugom, a možete i poslati van na vaš bankovni račun. Kako napredujete u poslu? Već kad ste investirali 100 dolara, dvije osobe ste našli od 100 dolara, već dobijate do pete dubine. Znači 15, 5, 3, 2 i 1%. Isto tako i lider. Postajete, ako imate 200 dolara vlastite investicije, tri osobe ste našli sa 200 i ukupno vaša investicija sa prvim linijama prijeđe 2000 dolara. Dobit ćete na prvu liniju 15, na drugu već 7, 5, 3, 2 i 1%. Osim toga, dobit ćete još ekstra nagradu od 15%, taj novac nećete moći podići, nego kupujete dionice. Znači dobijete poklon dionice i koliko skupite, toliko ćete iz tablice sebi kupiti dionica. Ako želite graditi posao, ima jedan ozbiljniji nivo master, vlastita investicija 1000 dolara, tri direktna lidera, Treba izgraditi i u prvoj liniji vaše investicija treba biti 5000 dolara. <coughs> Tada dobivate do 9 dubine proviziju i 30% na šer račun od čega kupujete dionice. Imamo još ovaj mi uvijek pobjegne master. evo ga ekspert, evo Mađarskoj sada već ima dva eksperta, vlastita investicija 5000 dolara, tri direktna mastera, odnosno ne mora biti jedan, može biti u dubini, prvi nivo je 16%, pa 7, 5, 4, 3, do 20. dubine dobijate proviziju, plus 40% na share račun. Skyway nije MLM kompanija, ali Skyway Capital radi po sistemu preporuke i ono što su nekad davali brokerima, proviziju to daju nama na našu sreću, evo, da smo mogli tako doći do ove kompanije. Evo ga, najveći nivo, evo ćemo pojačati, top ekspert, evo, Aleksu Hodojev, isto gradi posao, jučer je postao top ekspert, on je, Osmi top ekspert u svijetu. Vlastita investicija 10.000 dolara. Tri direktna eksperta. Jedan može biti iz dubine. I prva linija i vaša investicija 30.000 dolara. Dobivate 17% na direktno. 7, 5, 4, 3, i do 24. dubine imate proviziju. Imamo jedan specijalni bonus program za one koji su novi, potpuno, znači tek startaju, ali žele aktivno raditi. imate pet prodanih paketa, znači da li je to pet investitora ili pet različitih paketa, dobit ćete još 1% na direktne, znači osim 15 imate 16%. Ako do, mjeseca od 1. do 31. mjeseca, ako dođete do 10 prodaja dobit ćete 17%, ili ako dođete do 20 prodaja, dobit ćete 18%. Evo, tako da, i unatrag će vam uvijek isplatiti kao da ste od, od samih početaka, od prvoga u mjesecu imali 20 prodaja, znači vrlo fair igraju i tako da mislim da je to sasvim ok. Evo, kaže Kristijan, svi pažljivo slušaju, ja vas ne čujem, ništa niste govorili, e, 21 sati 9 minuta, mislim da će sutra preksutra ovaj webinar biti na youtube e, neki koji ga nađu, stavite ga tako da i oni koji nisu večeras mogli biti sa nama poslušaju ove informacije. E, ja vam želim svima puno uspjeha, želim vam da postanete što prije svi e, lideri, e, masteri, eksperti, idemo dalje. Nemojte zaboraviti Budimpeštu, sad u subotu imamo jedan veliki seminar, evo još imamo 2-3 mjesta u kombiju, u Osijeku, 300 kuna je cijena iz Osijeka, znači put i tamo seminar, sve, ne morate ni jednu kunu, ni jednu forintu tamo trošiti, sve ćete dobiti. Evo, hvala vam lijepo.